Korona cirkus. Dobrodošli u emisiju znakovita naslova, koja nažalost ne govori o tradicionalnom, još uvijek aktivnom korona cirkusu iz regije, već o trenutnoj situaciji suvremenog cirkusa u Hrvatskoj, izazvanoj mjerama poduzetim od strane države kako bi se spriječilo širenje koronavirusa. U ova neobična virusna vremena, kada smo svi zamoljeni da boravimo u vlastitim domovima radi zdravlja sveopće populacije, otkazana su i sva društvena događanja. Izvedbena umjetnost, koja u većini slučajeva voli živu publiku i o njoj ovisi, našla se pred zidom koji nemogućim čini komunikaciju upravo s onima za koje stvara, s ljudima. Zahvaljujući virtualnoj internetskoj stvarnosti, brojni akteri umjetničke scene svoju komunikaciju nastavljaju putem društvenih mreža, pa je tako ovih dana online dostupno mnoštvo predstava, live stream radionica, filmova, stripova, knjiga, izložbi, koncerata, sve je besplatno ili za sitnu donaciju. Dovoljno da svaki iole internetski pismeni štovatelj umjetnosti pomisli kako je u raju. No vratimo se izvedbenim umjetnostima koje su tema ove emisije. Unatoč svim sadržajima dostupnim na internetu, otkazana su brojna događanja koja se ne mogu virtualno doživjeti, a planirana su baš za proljeće 2020. Festivali, premijere predstava, rad na novim produkcijama, projekti namijenjeni živoj publici, što je egzistenciju mnogih kulturnih radnika i radnica i njihovih programa dovelo pod veliki upitnik. I dok je samoorganizacija nezavisnih kazališnih umjetnika i kazališta u zaštiti svojih egzistencijalnih prava vidljiva u javnosti, što se događa s drugim izvedbenim umjetnostima u Hrvatskoj, poput plesa ili cirkusa? Osobito cirkusa, koji posljednjih 20 godina doživljava procvat u našim krajevima, no još uvijek nije priznat kao ravnopravna izvedbena umjetnost. Kao mlada umjetnost, cirkus u Hrvatskoj nalazi svoju publiku najviše među djecom i mladima, no nije zanemariv ni interes zrelije publike. Svi oni vole cirkus, osobito suvremeni, jer im pruža umjetničku svježinu, uzbudljive sadržaje, nerijetko uključuje druge umjetničke smjerove stvarajući umjetnički hibrid koji izlazi van tradicionalnih izvedbenih okvira. Publike dakle neupitno ima, osobito za programe koji se odvijaju na ulici, ali opet ne dovoljno da bi se osigurala samoodrživost programa cirkuske tematike. Biti isključivo cirkuski umjetnik kod nas predstavlja priličnu egzistencijalnu nesigurnost i u opuštenim vremenima, a kamoli u vrijeme sveopće karantene. Neke domaće cirkuske organizacije nalaze kakvu takvu potporu za svoje programe od strane zaklada koje podržavaju kulturu, Ministarstva kulture i gradskih ureda za kulturu gradova u kojima djeluju, što ih pak obvezuje i na realizaciju istih. I što sad? Razgovarali smo s predstavnicama i predstavnicima nekoliko cirkuskih organizacija u Hrvatskoj koji su nam ukratko opisali situacije u kojima su se zatekli i kako su se snašli u COVID-19 svijetu. Dobar dan i lijep pozdrav svim slušateljima Kulturnog radija. Moje ime je Matija Vuletić i predsjednik sam cirkuske udruge Cirkultura iz Samobora. Udruga djeluje od 2008. godine. Cilj udruge je promoviranje, vježbanje i usavršavanje cirkuskih vještina te edukacija o njima. Udruga se isto bavi promicanjem suvremenog cirkusa, produkcijom predstava dječjeg karaktera, bavi se s produkcijom predstavama zabavnog i uličnog cirkuskog karaktera koje se izvode na različitim festivalima. Ujedno je glavni organizator festivala CUFUS, Hrvatske cirkuske hula hop konvencije. Redovito je održava od 2011. redoviti godišnji program cirkuliranje. Nažalost smo morali odgoditi više manje sve programe. Stopiralo nam je sve, stopirani su nam izvedbe, nastupi, festivali, sve organizacija, sve nam je stopirana. Znači ove godine neće se održati CUFUS festival koji se treba održati po 10. put i neće se održati Hrvatska hula hop konvencija koja se trebala ove godine održati u Križevcima.
Još jedan od razloga zašto se naravno neće održati ove godine Cufus festival, jer jedno od glavnih financiranja festivala je i financijska podrška od grada Samobora, a ove godine nismo uvršteni kao javna potreba u kulturi, te na natječaju nismo uopće uvršteni u financiranje samog festivala. Tako da vidjet ćemo na jesen ili iduće godine da li će se ponovo održavati Cufus festival i u kojem obliku. Ove godine probat ćemo održati neke programe iz našeg godišnjeg projekta Cirkuliranje, a to znači kad se smiri cijela situacija, održat ćemo radionice cirkuske i probat ćemo ostvariti dio našeg redovitog programa. Što se tiče aktivnosti na internetu ili online i na društvenim mrežama, još nismo se aktivirali sa našim programom, tako da evo kad se malo smiri situacija sa virusom, sa svim nedaćama koje su nas našle, aktivirat ćemo se naravno i vidjet ćemo kako će to sve utjecati na naš daljnji rad. Dragi slušatelji, ono što čujemo u pozadini je bend Drvored, koji je više puta nastupao na Cufusu i uvijek je bio zadužen za odlično podizanje raspoloženja i za čagu koja se odužila duboko u noć. Baš sam sretan što te imam, jedva čekam da dođe dan, pa da na ramenu mome ležiš i da ploviš u romanu. Nema veze ako se utopiš, čuvam te ja o remenu. Baš sam sretan što te imam, jedva čekam da dođe dan i da sretnem te u nekom trenu, da uhvatim tvoju ruku, onako nježnu i omiljenu, dok lovimo jutro u junu.
sve crvene su od uzine, zakopane uz put. I vjetar pokazuje zube, čuju se i trube, u glas prodale su posljednji ton, na tihi jutarnji zvon, probušeni zvuk. Nadom u brzi oporavak sadašnjice i dolazak boljeg sutra, ovo je bila emisija Korona Cirkus Kulturnog radija. Pitanja sastavio Nikola Mijatović, tonski obradio i uredio Ratko Bokić, najavu i odjavu pročitala Jadranka Žinić-Mijatović. Glazbu odabrali gostujući umjetnici. Kulturan radio, Cirkorama,